Na posljednjoj sjednici općinskog vijeća općine Fažana među vijećničkim pitanjima našlo se i ono oko nastavka izgradnje stanova iz programa poticane stanogradnje koji je u općini Fažana započeo prije 3 godine. Tako su 2018. u Fažani ulici Matije Vlačića izgrađene 2 zgrade sa po 8 stanova, čime je 16 obitelji s područja općine riješilo svoje stambeno pitanje po povoljnoj cijeni od one tržišne. U planu je nastavak izgradnje POS stanova. Normalno da smo tu sada isto krenuli sa procedurom da izdvojimo građevinske parcele, odnosno od države da tražimo građevinsku parcelu, da bismo mogli krenuti upravo sa tom izgradnjom, gdje bi planirali onda čak nekih 30, odnosno 36 stanova za naše mlade obitelji. Dakle, to je jedna od tih najvažnijih tema koja će se provoditi u budućem razdoblju. Jedan od kapitalnih, nužnih i dugo očekivanih projekata je dogradnja osnovne škole Fažana i njene sportske dvorane, kojeg bi županija kao osnivač škole trebala realizirati sredstvima iz nacionalnog programa za oporavak i konkurentnost, čemu se u općini toplo nadaju. Mi smo napokon isfinancirali jednim dijelom i projekat, ono sve što su tražili od nas, mi smo to i učinili. Sad se čeka građevinska dozvola. Vrijednost investicije je 43 milijuna kuna. Radi se na dogradnji, ali na dogradnji i sportske dvorane. Mi smo određena sredstva, kažem, već do sada dali, ali smo i po planu omogućili na našem području da se napravi parking za djelatnike. Rekao sam da škola dosta loše izgleda i naši mladi ljudi ne zaslužuju baš takve uvjete u kojima rade. Načelnik Korać očekuje da bi dogradnja trebala započeti u 2023. godini, a u idućoj godini će se, kaže, pripremiti sve za njenu realizaciju. Idući tjedan održat će se tematska sjednica općinskog vijeća za još 2 kapitalna općinska projekta, a to je ujedno rješenje za Dom umirovljenika i Društveno-sportski centar Valbandon. Što je sigurno interesira sve naše građane. Uostalom, te projekte smo već jednom i prezentirali, ali sad su oni pri kraju, dakle vrlo brzo će se moći krenuti u realizaciju, normalno kad se zatvori financijska konstrukcija i sve to što ide, ali projekti su pri kraju i red je da ih svi građani vide, vijećnici da ih vide, da možemo onda o njima dalje odlučivati i donijeti prave odluke i da krenemo u izgradnju to što nam je interesantno za naše stanovnike. Tematska sjednica održat će se idući utorak u 17 sati. Više o svemu pogledajte u dvotjednom izdanju Kronike općine Fažana u nedjelju u 19 sati.